majka dijete Uroša, ranila ga i odranila, doranila do 15 ljeta, pa ga daje ujku Vukašinu, da ga uči hitar loviti. Ne uči ga ujko loviti, niti hodit gorom zelenom, već ga vodi od jele do jele, do najviše i najgranatije. Besjedimo dijete Uroše, damo ujko Vukašine kralju. Oj Uroše, dijete nevino, gora pamti suzu majčinu. Pod jelom si sanak zaspao, među svetim ti si ostao. Ne učiš me lovu ni putima, već me vodaš od jele do jele, odgovara Vukašine kralju. Tu je lada, tu je odmorište, da sjednemo bijela ljeba jedemo. Uroš jede ljeba bijeloga, ujko ne jede, gorom hodi, otrovanog bilja prebira, da otruje dijete Uroša, otrova ga i sahrani mlada. Pod najvišom jelom zelenom, uj Uroše, dijete nevino, gora pamti suzu majčinu. Pod jelom si sanak zaspao, među svetim ti si ostao. Čeka majka dijete Uroša, 3 nedjelje, 3 mjeseca dana. Čeka majka godinicu cijelu, a joj sina nema da dočeka. Pođe majka gorom zelenom, od jele do jega ga traži, trijažila ga 2 godine. 3. ljeta manastiru gleda i u njemu staro kaluđera. Nisi u starice Uroševa majka. Jesam, jesam, dijete tražim ja. Oj Uroše, dijete nevino, oj Uroše, dijete nevino, pamti suzu majčinu. Pod jelom si sanak zaspao, među svetim ti si ostao. Pođi majko malo unaprijed, desno gledaj pod visokom jelom.